Sara. Ležao sam na dini i gledao u nebo. Kad su se djeca igrala na plaži, došla si iza mene, vidio sam te u prolazu, uvijek si tako blizu i još uvijek unutar mog dosega. Sara. Što god da te natjeralo da se predomisliš, tako te lako gledati, tako te teško definirati. Još mogu vidjeti kako se igraju sa svojim kanticama u pijesku, trče do vode kantice da bi napunili, još mogu vidjeti školjke kako ispadaju iz ruku dok prate jedno drugo gore preko brijega. Sara. Sara, slatki djevičanski anđelu, slatka ljubavi moga života, dragulju što zrači, mistična ženo. Spavam u šumi pored vatre u noći, pijem bijeli rum u baru Portugal. Oni se igraju i slušaju o snjeguljici, ti na tržnici u Savana Lamar. Sara. Sara, sve je tako jasno, nikad ne bih mogao zaboraviti. Sara, to što sam te volio, to što te volim, jedina je stvar zbog koje mi neće biti žao. Još mogu čuti zvuke onih metodističkih zvona. Uzeo bih lijek i taman se provukao, ostao bih budan po danu u Chelsea hotelu pišući tužnoka Gospo iz nizina za tebe. Sara, kamo god putovali, mi se nikad nećemo razdvajati, lijepa Gospo, tako draga srcu mom. Kako sam te upoznao? Ne znam. Glasnik me poslao u tropsku oluju, ti si bila tamo u zimi, mjesečina na snijegu i na Lily Pond prilazu kad je vrijeme bilo toplo. Sara, Sara, škorpionska sfinga u haljini od nerafiniranog pamuka. Sara, moraš mi oprostiti moju nedostojnost. Sad je plaža napuštena, osim nekih algi i komada jednog starog broda što leži na obali. Ti si uvijek bila tu kad sam trebao tvoju pomoć, da mi daš kartu ili ključ od tvojih vrata, Sara. Predivna nimfo s lukom i strijelom, Sara. Nemoj me ostaviti nikad, nemoj otići nikad, Sara.